se kako je planirano i bez, doduše nije prošlo puno vremena, ali bez ikakvih problema, dakle sva djeca uredno pohađaju školu. Što se tiče nekakvih onih svojevremenih najava o napuštanju škole, jedna jedina obitelj je ispisala u Draganiću svoje troje djece i prebacila se u drugu školu iz samo njima naravno poznatih razloga. Iz onih drugih škola gdje je bilo eventualno nekakvi primjedbi otpora roditelja, sva djeca su u školi i više nema nekakvih pritužbi što se toga tiče. U ovom trenutku, po nekakvim zadnjim podacima, 12.373 učenika pohađa cjelodnevnu školu. Vjerojatno će se taj broj možda nešto povećavati ili, da bolje kažem, imat ćemo početni podatak onog trenutka kad sva djeca budu upisana u ovu maticu, a to će potrajati još nekoliko dana. Jednako tako, što se tiče stručnog i pomoćnog osoblja, škole su dobile ono što im je bilo i obećano. Osim onih 400 kuhara koje smo već u ovom periodu od one odluke kad je donesena odluka na vladi o financiranju jednog obroka za djecu u školama, dakle 400 kuhara je već bilo odobreno, a sada su odobrene još 23 kuhara, odnosno kuharice, u školama koje su u programu cjelodnevne škole. Nešto nabraja postalo osoblje, što se skupa odvija onako kako smo i obećali. Škole su i dobile jedan određenu doznaku nosa, sve po planu i programu kako je bilo predviđeno, a kako budu osnivači škola provodili i omogućavali provođenje javnih nabava za potrebe dodatnih uređenja i adaptacije škola, to će se u hodu realizirati i odvijati. Kad govorimo između ostaloga o prehrani i ovim velikom broju osoblja koje će raditi u kuhinji, ali isto tako i o sredstvima koje će biti ulagane u škole u Hrvatskoj koje uključuju adaptacije, preuređenja ili izgradnje kuhinja i blagovaonica u narednom periodu, onda moram pomenuti i sad nedavne izjave na razini grada Zagreba o tome kako je grad Zagreb strahovito puno uložio. Ja bih rekao da se grad Zagreb jako potrudio, ali bilo bi, ja mislim, barem u najmanju ruku korektno da je spomenuto kako je grad Zagreb za prehranu školske djece u školama u gradu Zagrebu odlukom vlade dobio 15 miliona eura, pa onda ajmo čuti malo i koliko je svojih sredstava grad Zagreb direktno dodatno osigurao kako bi prehrana u tim školama bila što kvalitetnija. To je jedna moja observacija i mislim da apsolutno stoji, jer kada neko da novac, onda je barem korektno, ne mogu kažete, ako ništa drugo, hvala. Imali smo i drugi slučaj koji danas okupira javnost i medijsku scenu, a to je ovaj slučaj u dječjem vrtiću i ponašanje odgojiteljice koja je, koliko sam upoznat, radila totalno neprimjerene radnje sa djecom koje su joj povjerene na čuvanje, od celotepa, bezivanje jastuka i slično. To je apsolutno nedopustivo i za svaku osudu. I postupljeno je po proceduri i ono što je ministarstvo učinilo da je promptno su intervenirale i Agencija za odgoj i obrazovanje, ali što je još važnije, prosvjetna inspekcija. Prosvjetna inspekcija je odmah po prijavi izašla i napravila uvide i donijela rješenje da je to teška povreda radne discipline i preporučila opomenu plus sa mogućnošću otkaza. To je standardna definicija kako to prosvjetna inspekcija radi. Dakle, u tom trenutku nakon nalaza takve inspekcije ravnateljica uz suglasnost upravnog vijeća vrtića je mogla donijeti odluku o izvanrednom otkazu momentalno
ili o redovitoj proceduri otkaza. Dakle, nitko drugi, osim poslodavca, ne može radniku koji, ili zaposleniku koji radi u nekoj instituciji dati otkaz. Prema tome, sve i isključivo je u dječjem vrtiću, odnosno na ravnateljstvu koja mora preporučiti upravnom vijeću, ako se zato tako i odluče, a ja mislim da bi trebalo, davanje otkaza i da upravno vijeće onda takvu odluku učini pravovaljano. Toliko mislim o dječjem vrtiću. Sljedeća tema, mislim koja vas zanima, je vjerojatno ovo pismo koje je potpisalo 16, a ja volim reći 14 uglednih znanstvenika, odnosno profesora, ajmo to tako reći, Zagrebačkog sveučilišta, sa inicijativom da se napredovanje zabrani onim članovima akademske zajednice, bilo da se radi o nastavnicima na visokim učilištima ili znanstvenicima sa instituta. Interesantno je da u principu uvijek u Hrvatskoj imamo i naknadu pamet koja se javlja u nekim okolnostima, ali treba naglasiti da zakonodavstvo u svih ovih 30 godina u Hrvatskoj nije ni u jednom slučaju onemogućavalo napredovanje nekog znanstvenika ili nastavnika u izborima u znanstveno, odnosno znanstveno-nastavna zvanja za vrijeme dok je obnašao dužnost. Samim tim što se oni nakon toga vraćaju najčešće ili u većini slučajeva u svoje matične institucije. To se može pravdati na puno načina i zato postoji jako puno argumenta, ali ova inicijativa niti u jednom riječju, niti u jednom komentaru od svih onih 2000 i nešto komentara koliko je došlo u javnoj raspravi, niko od ljudi iz akademske zajednice nije niti spomenuo. Spominjano je dosta oko izostanka reguliranja zakonom uspostave saborskog odbora za etiku, pa onda razumijem i frustraciju mojeg profesora, akademika Filoprčića, kod kojeg sam polagao imunologiju, a kasnije dok je bio urednik časopisa i objavljivao svoje znanstvene članke. Razumijem, međutim, stav povjerenstva koje je radilo izradu zakona je bilo mišljenje da zašto uspostavljati neko tijelo koje nema apsolutno nikakve ingerencije i pokazalo se da kroz svoje djelovanje prethodno saborskog odbora i ono malo mišljenja koje su donijeli su imali kompletnu negaciju i odbacivanje institucija, pri čemu su naravno sveučilišta tvrdila da ne priznaju nikakvo nad etičko povjerenstvo, samim tim što imaju etičko povjerenstvo fakulteta i etičko povjerenstvo sveučilišta, a mislim da im je u tom smjeru zapravo dao i Ustavni sud.